do Osijeka, točnije do Slavonije, do Gradišta, tamo nas čeka naš Neven. Nevene, dobro jutro. Dobro jutro iz Gradišta, kraj Županje, mjesta koje je svega nekoliko kilometara udaljeno od ovih poplavljenih mjesta iz kojega se svakog dana, odnosno svakog jutra javljamo. Upravo u Gradištu ima također dosta mještana poplavljenih područja koji su ovdje smješteni. A i mnogi će od njih, evo ja se sada nalazim ispred crkve Svetog Franje Asiškog, pohoditi blagdanske mise koji su tu kod rodbine smješteni, koji su smješteni na mjestima koje su određene za ovo u smještaj u Gradištu. Dakako, nije samo Gradište pružilo smještaj ljudima sa poplavljenog područja, tu su i Cerna, tu je i Otok. Vratit ćemo se malo na poplavljena područja. Građevinska inspekcija svakodnevno obilazi kuće i utvrđuje koliko se treba još obnoviti, kolika će biti šteta. Evo, prema posljednjim podacima, to je jučerašnji podatak, građevinska inspekcija utvrdila da je 600 objekata na poplavljenom području opasno za život. Dakako, ne znači da će svi ti objekti biti sruženi, naknadno će se utvrditi kolika je šteta na njima, da li se neki objekti uopće mogu popraviti, odnosno obnoviti. A pripreme na terenu za obnovu su svakodnevne. Rade brojni ljudi i volonteri, ono što je najbitnije, a volonteri dolaze iz brojnih mjesta Hrvatske, iz Zagreba, iz Splita, iz Međimurske županije, iz Varaždinske, Primorsko-goranske. Vrijedne ruke rade, pomažu u raščišćavanju. Najveći je problem upravo sa uklanjanjem pijeska i mulja. Vatrogasne službe sa svojim kamionima također ispiru cestu, ispiru dvorište da bi se mogli stvoriti kakvi takvi uvjeti za obnovu. Dakako, brojni su još poslovi koji čekaju sve one koji su na tom terenu. Međutim, kako se očekuje, obnova bi mogla početi već krajem ovog mjeseca, znači za nešto više od 10 dana. Evo, na kraju ovog prvog javljanja ja ću najaviti, javit ćemo se ponovo iz Gradišta za otprilike 60 minuta, a tema će biti vrlo jedna humanitarna, možemo tako reći, tema o kojoj ćemo razgovarati, da ljudi samoinicijativno pružaju usluge onima kojima su usluge i najpotrebnije. Evo, toliko za ovo prvo javljanje iz Gradišta kraj Županje. Iz Zagreba, od Jelene do Nevena. Do Slavonije, tako. Do Gradišta. Nevene, dobro jutro. Dobro jutro još jedan put. Ovdje kao da je već dan daleko odmakao, sunce toplo grije. Mi smo tu na jednom jako lijepom mjestu. Pogled je sa balkona jako lijep, priroda oko nas okružuje. U domu smo za stare i nemoćne osobe. Međutim, nismo došli radi toga, već smo došli radi priče o jednom dobrom dijelu. A zašto to govorim? Evo, kraj mene je gospođa Blaženka Špoljar, frizerka iz Županje. Dobar dan. Dobar dan, dobro jutro. Evo, vi ste, kada sam čuo da ćete danas biti ovdje i da ćete pomagati ljudima koji su morali otići iz svojih domova, odmah sam dakako došao da vidim o čemu se radi. Evo, gospođa Kata, koju upravo šišate, je iz Gunje. Da, gospođa Kata je iz Gunje. Znate kako je došla ideja ta? Sa gospođom Ljubicom Čolakovac, koja je ravnatelj ovog doma, mi smo onako slučajno kroz razgovor, kaže ona meni, jel želiš doći pošišati ove moje koje su izbjegli od poplave, prko Ljubicu nije problem. I tako je došla ideja. I tako je nastala Facebook grupa, i vi ste upravo preko Facebooka pokušali naći kolege koji će pomoći kao što vi pomažete svima onima s poplavnog područja. Tako je, da. Ovim putem želim pozvati sve kolege koji su zainteresirani da se prijave na Facebook grupu Frizeri su s vama, na broj mobitela 098-217-565 ili na 032-832-238. I ovim putem želim pozvati 29. lipnja koji su zainteresirani da dođu i nek se prijave. Ići ćemo ponovo u Gradište, ići ćemo u Otok, gdje god je potrebno da pomognemo ovim ljudima koji su nesrećeni od poplave.
Evo, ja ću se okrenuti malo i pozdravit ću također i gospođu Marinu. Koliko je upravo, da kažem tako, kroz vaše ruke prošlo ovakvih friziranja? Pa do danas znači oko 100. Znači mi smo išli u 3 navrata, bili smo 2 puta u Gradištu, znači ovdje i u dvorani gdje ljudi dolaze po pomoć, bili smo u Otoku, tako evo oko 100 osoba je prošlo, što muški što ženski, naravno kroz naše ruke. Vi ćete i dalje nastaviti, najavili ste upravo jednu akciju krajem mjeseca lipnja, rade se isključivo volonterski. Da, isključivo volonterski, znači sve je dobrovoljno, puno nam se kolega javilo sa svih strana, čak i Zagreba, Belišća. Ali rekla sam, možda to bude na lokalnoj razini. Čujte, puno poznamo kolega Vinkovci, Vukovar, Osijek i ljudi se javljaju. I tako da se nadamo onom velikom odazivu. Bili ste i u Cerni, tamo je veliki prihvatni centar. Nismo bili u Cerni. Bili ste u Otoku smo bili. Tamo je veliki prihvatni centar. Dobro su organizirani, dosta nam se i ljudi javljaju. Tako da i pitali su nas kad ćemo ponovo doći. Ljudi su sretni, To je nešto malo što mi možemo tim ljudima pružiti. Malo, ali svakako puno znači. Evo, tako se lagano i odjavljujemo sa ovoga mjesta ljudi koji su zaista humani i treba vjerovati da će i ovaj poziv koji smo sada uputili pasti na plodno tlo. Evo, toliko iz Gradišta kraj Županje. Do viđenja.